Očekujem prije svega da se ova zemlja počne mijenjati. Očekujem prije svega da se u ovoj zemlji konačno može živjeti pošteno i da se može živjeti od svoga rada. Ova zemlja je naprosto pred jednim gospodarskim slomom i ako nastavimo ovu zemlju obmanjivati, nudeći im lažne proroke, ako nastavimo narod lagati, onda ćemo se svi mi uskoro naprosto suočiti sa jednom krajnjom neizvjesnošću koja polako kuca na naša vrata. Bojim se da će 2010. biti daleko teža godina od 2009. Bojim se da će onaj ko gospodarski, pod navodnicima, ne preživi iduću godinu, naprosto teško nakon toga se oporavljati. Bojim se da će to godina biti gospodarskog sloma mnogih malih poslovnih subjekata, a Boga mi ni onim velikima ili najvećima nije jednostavno. Međutim, ako se svi zajedno ne otrijeznimo, ako ne ponudimo narodu neku nadu, ako ne ponudimo nove ljude, onda nikome od nas na ovim prostorima nema budućnosti.